Grgičević. Osvit rata, proljeće, godina 1991. Zbivanja u Borovom selu najavljuju bitke. Snage JNA i paravojnih srpskih jedinica razmještaju se za rat. U pokrajnim mjestima blizu Vukovara rat je već započeo. Došlo je vrijeme da će nam me nabit na kolac, da će nas klati i take stvari. Oštre noževe preko telefona i tako. Prolazi ljeto 91. u sporadičnim pucnjevima, čarkama, u iluziji prividnog mira. Iz Varke 25. kolovoza počinje rat, bitka za Vukovar. U obruču Vukovar je u klopci, svakodnevni izvještaj novinara Radio Vukovara vapili su za pomoć, djelatnu pomoć. Vojna i civilno vojstvo Vukovara vodi posredne pregovore sa američkim vojnim atašeom, koji je pokazao želju da dođe u Vukovar i svojim znanjem i prisustvom pomogne razbijanje vukovarske blokade i trajni prekid sukoba. Za realizaciju ove ideje potreban je službeni poziv hrvatskih vlasti. S obzirom na sve što je Vukovar prošao i još uvijek prolazi, razloga za predomišljanje nema, a oklijevanja ne bi smjelo biti. Između nezaustavljive vojne sile JNA i oko 15.000 ljudi, među njima 2.000 djece u priručnim skloništima i podrumima, ranjenika u Vukovarskoj bolnici stoji žarka želja da se obrani hrvatski grad i jedva 2.000 hrvatskih branitelja. Mi smo uradili ono što smo mogli i što smo morali za svoju domovinu u Vukovaru. Ja se usudim reći, uradili smo nemoguće i malo je trebalo da i čudo napravimo. Vukovar je izdržao prve dane. U rujnu počinje drugi pokušaj proboja u grad. I taj branitelji uspijevaju odbiti. Na Vukovar padaju granate iz dana u dan, iz minute u minutu. Iz grada stižu molbe za pomoć. Svakodnevno Mile Dedaković Jastreb razgovara s uredom predsjednika Hrvatske, moli ga za pomoć. Razgovore je snimao. Hoćemo možda biti to? Slušajte, ja vam ne mogu reći, ja vam mogu reći da će narediti sve ono što imaju, što se traži da vam pošalju, ne? A ja sad konkretno vam ne mogu reći da vi kažete da sam ja rekao, a da ne znam šta. Ne znam jete. Ima tamo akt, gospodine predsjedniče, točno što smo tražili gospodin Gorišek i ja prije 15 dana. Ja. I gospodin Tus je rekao da će u naredna 5-7 dana to biti sve. Da. Međutim, od toga sve ništa. Ja sad ne znam zbog čega. Dajte mi to što ste mi sada kazali, jel? Dajte mi to lijepo faksom pošaljite. Kad kome ne radi faksom, gospodine predsjedniče. U Vukovarsku bolnicu, razarano bezbrojnim granatama i sata u sat, pristižu ranjenici. Uvjeti su bili nemogući, svjedočio je liječnik dr. Jure Njavro. Mi više nismo imali vode, struje nije bilo. Ovdje smo znali uz svijeće, baterije operirati. Ovi prozori su svi bili razlupani, ili je bilo bez prozora, ili smo uzimali tanki najlon, smo imali pa bi zakucali čavrićima do prve eksplozije. Vukovar pomalo ulazi i u medijsku blokadu. Jastreb na tiskovnoj konferenciji u Vinkovcima upozorava na nerealne izvještaje. Žalosno je, gospodo, čuti na televiziji izvješće iz Osijeka kada Vinkovci i Vukovar krvare, kada imaju preko 30 mrtvih i preko 70 ranjenih, taj dan na HTV-u se objavljuje onako veselo i sretno 7. dan mira u Osijeku. U tom trenutku samo nekoliko dana Vukovar dijeli do pada. Grad krvari po svim šavovima, obrana je nemoguća. Posljednjim probojima iz obruča uspijevaju se spasiti poneki branitelj i nekolicina novinara. Ostatak u podrumima čeka kraj. 18.11.1991. grad popušta. Danas su još uvijek nepotpuni podaci obrane Vukovara. Prema njima oko 1700 ljudi poginulo je na hrvatskoj strani, od njih 1100 civila. Bilo je više od 4000 ranjenih, više od 1000 nestalih, više tisuća zarobljenih i odvedenih u logore i tisuće prognanih. Nekoliko je masovnih grobišta otkriveno pored Vukovara. Za mnoge, njihovi najbliži još uvijek ni danas ne znaju gdje su.